znači ovako, ovo kinesko je bilo jako dobro, mislim, stvarno je bilo dobro, puno, tebi hladno, a? I ovaj, čemu se za 4 osobe, evo, to mi je ostalo ovdje, nešto, nešto smo pojeli skupa, nešto uglavnom ja, i više od pola u svakoj tu je ostalo. Idemo, prvi dan. Blješti sunce. Ovo treba gasiti, to je svjetlo. A to se unutra gasi. Kako je lijepo ovo mjestašte. Ugašeno svjetlo, gledaj. Ne. Šta? Ne.